Dragi ljudi, kao što ste mogli primijetiti iz mojih videa, ja sam sretno se vratila u Kuvajt i uzbuđena sam što ću sa vama podijeliti sva moja iskustva iz ove jedne divne države. Ovaj video, kao i svi moji prethodni, bit će posvećeni temi dva svijeta različita. U svakom od ovih mojih videa ćemo se malo dotaknuti misterije ovoga dijela svijeta, istražujući kulturu, običaje i tradicije koje možda vi ranije niste poznavali. Pa zato ostanite sa mnom, zapratite i hvala vam svima na divnim komentarima. Kuvajtski aerodrom još uvijek nije otvoren za sve kompanije osim za njihove lokalne, a to je Kuwait Airways i Jazeera Airways, a sve ostale kompanije još uvijek čekaju svoje dozvole. Aerodrom je, kao što znate, pretrpio značajna oštećenja tokom rata sa Iranom, a sada polako se otvara i ja se nadam da će ubrzo i sve druge aviokompanije biti u mogućnosti da slete u Kuvajt. Sletanje u Kuvajtu pruža jedinstven doživljaj, zato sam ostavila ovaj video da ide do kraja. Pogledajte ovu lijepu pustinju, možda pomislite pa ovdje nema ništa. Naravno, aerodrom je van grada, a neki ljudi misle da je pustinja jako surova i da tu nema ništa lijepo. A meni nije baš tako, jer ću vam pokazati onu drugu stranu ovoga grada ili ove države. Za mene je Kuvajt nešto gdje ja pronalazim svoj mir i svoju ljepotu i možda izgleda za nekoga surovo, a meni je dao mnogo. Pa sad pogledajte jedan divan hotel Jumeirah Mesela Beach Hotel koji ste vidjeli iz mojih videa i ja ću vas provesti kroz ovo lijepo mjesto. Kao što vidite, sve je lijepo uređeno, ima i ovdje i trave i lijepi parkova, naravno i plaže i mora, a ostanite sa mnom do kraja videa da vam otkrijem i jednu tajnu ili jednu različitost koju možda vi niste znali. Ali prije toga idemo u džim, jer ako hoćete da paradirate dole na ovoj lijepoj plaži, morate se malo i prije toga oznojiti ili preznojiti ili malo raditi na sebi. Za mene disciplina je jako važna jer je ona ključ uspjeha. Kada sam završila sa džimom, došla sam u žensku svlačionicu i kao što vidite, ovdje je zabranjeno da hodate goli. Ovdje važe takva pravila i to je zakon da žena ne može hodati gola pred drugom ženom. U ovome klubu pravila se moraju poštovati i to je povezano sa religijom. U islamu žena ne može biti gola pred drugom ženom, čak i ako je to majka i kćerka ili sestra i sestra. Ja ne znam da li ste vi to znali, ali o tome ćemo još pričati.